Ovoga tjedna u Zagrebu je gostovala znanstvenica i aktivistica Judith Reisman i autor filma o Alfredu Kinsiju Timothy Tate. Gospođa Reisman sastala se s rabinom Kotelom Dadonom i kardinalom Josipom Bozanićem, koji joj je zahvalio na znanstvenom doprinosu u društvenoj raspravi o spolnom odgoju u javnim školama. Iako je gospođa Reisman održala niz predavanja na hrvatskim fakultetima i u Hrvatskom saboru, u našim medijima mogli smo čuti ponajmanje o njezinom mišljenju o zdravstvenom i spolnom odgoju. Prenosile su se gotovo isključivo vijesti o incidentima koji su popratili njezin dolazak u Hrvatsku. Miri dobro stoga se ne bavi incidentima, nego onim što je gospođa Reisman uistinu rekla. Nekoć sam vjerovala u spolni odgoj. Kada su nam u početku spomenuli spolni odgoj, planiranje obitelji i ostalo, pomislila sam da će djeca učiti nazive raznih dijelova tijela i ostale osnovne informacije koje će im biti jako korisne kako se ne bi sramili. Ispostavilo se da to nije tako. Pokazalo se da spolni odgoj uključuje puno grafičkih prikaza, te da nije prikladan za djetetov mozak. Znanost o mozgu vrlo je jasna i o jednoj stvari nema rasprave. Ljudski mozak u dječjoj dobi nije sposoban za kritičko razmišljanje o seksualnosti. Druga stvar je to da ovdje nije riječ o informacijama o seksu, nego o seksualnoj indoktrinaciji, to jest hiperseksualizaciji djece. Želim da spolni odgoj ima svrhu, a to je zaštita djece, osobito od prerane seksualne aktivnosti. Po mome mišljenju, ovako formuliran spolni odgoj ne ispunjava tu zadaću, a tu činjenicu potkrepljuje rastući broj trudnoća u tinejdžerskoj dobi. Ako poput mene pomnije sagledate spolni odgoj i njegove osnove, uvidjet ćete da se on temelji na jednoj Kinsijevoj tvrdnji koja je potpuno pogrešna, a to je da su djeca seksualna bića. Energično poticanje djece da budu seksualno aktivna višestruko povećava zaradu farmaceutske industrije. Pobačaj nesumnjivo povećava njihovu zaradu, kao i uporaba kontracepcijskih sredstava i tome slično. Farmaceutski lobi najmoćniji je na svijetu, moćniji nego što su to bili lobiji čelične ili duhanske industrije. Što se tiče uporabe prezervativa, kao prvo, oni ne jamče 100% zaštitu djece. Kao drugo, većina ih ni ne rabi. Kao treće, što je učestalija spolna aktivnost djece, ona će imati veću potrebu za seksom. Prezervativi ni u kojem slučaju nisu dobro rješenje. Rješenje je da pomognemo djeci da budu djeca, a ne da ih hiperseksualiziramo. Smatram da postoji prevelika fleksibilnost. Nastavnici imaju previše slobode za podučavanje po svojem nahođenju, bez imalo odgovornosti prema roditeljima, a u jednu ruku ni prema vladi, ovisno o načinu na koji je spolni odgoj reguliran. Smatram da će spolni odgoj dovesti do zlostavljanja djece ne samo od strane Kinsija i njegovih pristaša, nego i od strane druge djece te odraslih. Smatram, bolje rečeno znam, da se obitelj mora uništiti kako bi se preuzela kontrola nad djecom, a time i kontrola nad cijelim društvom. Ako me pitate zašto se ovo događa i što je u pozadini ovoga pokreta, rekao bih da postoji gotovo globalna težnja da se djeca seksualiziraju, a glavni razlog je trgovina. Djeca predstavljaju tržište za kompanije. Kada govorimo o medijima, zaboravite televiziju i dokumentarce. Oglašavanje i društveni mediji nastoje djecu seksualizirati u sve ranijoj dobi. Kao što sam rekao neki dan, zašto bi inače Playboy prodavao pernice sa svojim logom koje koriste samo djeca? Smatram da iza svega stoji težnja da se djecu tretira kao robu. Robu koja kupuje i koja može biti kupljena. To je nedopustivo. Kao osobu židovske vjeroispovijesti, jednako me zabrinjava istraživanje koje je proveo dr. Kinsey te njegovi zaključci u vezi s djecom. 26 orgazama u 24 sata za dijete u dobi od 4 godine ili u dobi od 5 ili 2 mjeseca. Taj je zaključak postao jedna od prihvaćenih dogmi među znanstvenicima koje su se proširile diljem svijeta. Po mome mišljenju, to je kao da uvažimo istraživanje doktora Mengelea. Ponijela sam knjigu Alfreda Kinsija Seksualno ponašanje muškaraca. Predlažem svima da pročitaju 5. poglavlje i odluče žele li da Kinsey utječe na školsku djecu, a upravo to spolni odgoj i podrazumijeva. Vi ste ti koji odlučuju.
Ako odrasli ne mogu otvoreno raspravljati o ovoj temi, kako će onda zaboga ispravno podučavati djecu?